Evo nas, dragi naši, u Goraždu. Danas, zahvaljujući studentima iz Beča, uspjeli smo i uspjet ćemo da pošaljemo dvoje djece na ekskurziju. Vrijeme ekskurzija, djeca se mnoga raduju ekskurziji, raduju se odlasku da obiđu Bosnu i Hercegovinu. Neka djeca nisu bila dalje od svog mjesta, nisu otišla dalje možda kilometar dva. Treba im pomoći, priuštiti im da na neki način i oni osjete ljepotu Bosne i Hercegovine. Evo, danas smo ovdje sa gospodinom Šemsom Ferhatovićem, koji ćemo uručiti donaciju iznos od 440 konvertibilnih maraka naših studenata iz Beča za dvoje djece koja će, eto, zahvaljujući ovoj donaciji, otići na ekskurziju. O kojoj školi se radi, gospodine Šemso, i evo, da čujemo malo više o toj djeci. Prije svega, ja želim da se zahvalim vama, Munira, također vašim studentima iz Beča koji su, evo, prihvatili naš prijedlog, našu sugestiju, posebno vama koji ste prihvatili naš prijedlog, a to jest da iz naše škole Hasan Turčalo Brzi Ilovača djeca trebala bi da odu na ekskurziju, obzirom da su djeca, eto, nekako i mučnija. Međutim, među tom djecom bilo je i dvoje djece koja nikako ne bi mogla otići, ne bi nikako sebi mogla priuštiti tu ekskurziju. I zaista hvala ljudima, odnosno studentima, vama, pa i drugim ljudima koji su sugestiju dali nama da ovo predložimo, da dođemo do novca da bi ta djeca osjetila miris drugog grada, miris drugih učenika koji vjerovatno će se naći u tom gradu u kojem oni idu da posjete i da u budućnosti znaju šta je to ekskurzija, šta to život nosi i šta to život gradi kroz njihov život. Zaista hvala, ti učenici su odlični učenici, ali oni ne bi sebi mogli priuštiti, obzirom da su to djeca ipak sa sela, to je prigradsko naselje, i mislim da ne bi nikako mogli doći do sredstava da odu na tu ekskurziju. Hvala vam još jednom, hvala studentima koji su odvojili svoja sredstva za ovakvu namjenu, neka ih prati zdravlje, život i još pomogli mnogim ljudima i obradovali im, a također i njima puno zdravlja i puno lijepih ocjena na svojim institutima. Da, evo, 440 konvertibilnih maraka donacija, dakle, evo, dvoje djece sigurno će otići na ekskurziju, osjetiti mir iz Bosne i Hercegovine i osjetiti šta je sve spremna Bosna i Hercegovina da pruži, osim njihovog lijepog i prelijepog Goražda. Evo, Bosna i Hercegovina je prelijepa zaista i treba svako dijete da doživi svoju prvu državu, da doživi svoju Bosnu i Hercegovinu, da zna gdje žive i da znaju kakva je ta država. Tako je, jer mnogi od njih nisu išli dalje od svog grada, od svog Goražda, čak za njih je daleko i Sarajevo, a kamoli neki drugi gradovi u Bosni. Dalek je Bihać, daleka je Tuzla, ali evo, ovog puta vjerovatno neće im biti daleko. Još jednom hvala najljepša. Hvala našim studentima iz Beča, a mi naravno, evo, želimo sretan put našim učenicima da se lijepo provedu i da zaista osjete šta je Bosna i Hercegovina i šta znači ta ekskurzija. U Akvatermu se također nalazi i kasa Udruženje Istina, gdje sakupljamo donacije za gradnju centra Jedan krov za sve. Zahvaljujemo se uposlenima u Akvatermu na ovom izlasku u susret, da kažemo, našem centru. Akvaterm se nalazi u Olovu, Banja Olovo, je li tako? Jeste. Banja u kojoj možete doći da se
liječite, koje sve vrste oboljenja mogu da se... Bolesti kostiju, zglobova, mišića, neurološka oboljenja, reumatoidni artritisi, diskus hernije, neurološka oboljenja, posttraumatska oboljenja. I naravno rekreativno, ukoliko želite da se odmorite, ambijent lijep, evo i uz sav taj odmor možete biti humani i donirati za gradnju centra Jedan krov za sve.